u zadnjih nekoliko mjeseci svjedočimo promjenama većine, dakle, zakona iz područja radnog i socijalnog zakonodavstva, među kojima je najvažniji zakon o radu koji je bitan za egzistenciju, dakle, svakog građana i građanke Hrvatske. Provodi se fleksibilizacija radnih odnosa na način da se promoviraju nesigurni oblici radnog odnosa, čime se de facto istiskuje i praktički ukida rad na neodređeno. Fleksibilizira se radno vrijeme na način da se ono raspoređuje u potpunosti po nahođenju poslodavca, olakšava se otkazivanje, otežava se sindikalno organiziranje, otežava se pristup sudu, ograničava se pravo na štrajk i slično. Ako se donese ovakav zakon, radnicima se crno piše. U slučaju više sile, izvanrednog povećanja opsega poslova, radnik je na pisani zahtjev poslodavca dužan raditi duže od punog, odnosno nepunog radnog vremena. Izmjenama zakona, dakle, poslodavac će moći preraspodijeliti u bilo kojoj djelatnosti radno vrijeme. Pitanje je kako će se to kontrolirati, hoće li to inspekcije moći raditi. Ja čisto sumnjam jer se pokazalo i u jednoj Njemačkoj da inspektori ne mogu kontrolirati tu vrstu radnog vremena jer radnik neće priznati da je radio jer ga je strah da će ostati bez posla, pogotovo ako je riječ o radnicima koji rade u nesigurnim oblicima zapošljavanja. Ono što je problem je da vi ne znate kako radite po ovom prijedlogu zakona o radu, dakle vi ne znate kada ćete kako radite, onda vam ni organizam se ne prilagodi tome. Pada koncentracija na radu, više ste izloženi, ne znam, stresu, mogućnostima povrede, opasni ste za sebe i za kolegu s kojim radite i tako dalje. Dakle, to je ta argumentacija. Iz tog razloga mi upravo stavljamo instrument kolektivnih ugovora u prvi plan, zapravo jer sindikat djeluje kod poslodavca, zna koje su potrebe i koje su mogućnosti i u krajnjoj liniji nadzire primjenu tog kolektivnog ugovora. Dodatno će ugroziti položaj ne samo i žena, svih radnika na tržištu rada, ali posebno onih koji imaju obiteljske obaveze, znači i majki, ali i roditelja. Da ne govorim da su iznimno ugroženi u tom slučaju samohrani roditelji, samohrane majke i očevi. Oni u tom slučaju neće moći planirati svoje privatno vrijeme, neće moći organizirati bez nekakvih dodatnih resursa, dodatnih troškova, skrb o djetetu, budući da institucije neće moći pratiti to radno vrijeme, takvo fleksibilno radno vrijeme. To je jedna od stvari koja bi u budućnosti mogla suziti prostor sindikalnog rada. Jer ako vi propišete da poslodavac do određene granice sam donosi odluku o preraspodjeli radnog vremena, čemu onda sindikat? Istraživanja Ureda pravobraniteljice i Udruge Roda pokazuju da je 55,3% žena na tržištu rada dobilo otkaz ili je proglašeno tehnološkim viškom upravo za vrijeme ili odmah nakon trudnoće. Ugovori na određeno su, čini se, postali standard, unatoč tome što zakonodavci tvrde da je kod nas još uvijek standard ugovor na neodređeno vrijeme. Međutim, podaci govore o tome da je od svih novosklopljenih ugovora preko 90% ugovora koje su sklopile žene su ugovori na određeno vrijeme. Zašto je to tako? Zato što su takvi radnici i radnice poslodavcima jeftiniji. Zato što su oni ucjenjivi, zato što će oni raditi s nižom razinom prava nego radnici i radnice na neodređeno vrijeme, jednostavno iz razloga što se boje za svoju egzistenciju, za svoje radno mjesto. U tom slučaju će šutke trpjeti i pristati na sve što im poslodavac, dakle, servira. Svakodnevno primamo svjedočanstva žena koje se žale na to da su čak u 3 godine dobile po 30-40 ugovora na određeno vrijeme, gdje im se ugovori produžavaju svakih mjesec dana, gdje one jednostavno ne mogu planirati ništa. One su u povećanom riziku jer veliki postotak takvih ugovora na određeno se u trenutku kada žena objavi trudnoću raskidaju. Znači, ne čeka se čak niti da protekne ono vrijeme na koje je ugovor sklopljen, nego se prekida pod nekim izgovorima. Ova praksa, nažalost, nije samo praksa malih poduzetnika, malih trgovina i slično, to je praksa koja se događa u institucijama, u državnim tijelima. O tome nam govore svjedočanstva žena. Jedna žena je posvjedočila da zna za takvu praksu u Ministarstvu pravosuđa koja se provodila.
po njezinim riječima od 2010. do 2012. kada su sve žene koje su radile na određeno vrijeme, koje su imale ugovor na određeno, a koje su otišle na rodiljni dopust, dobile otkaz. Ako imate jedan institut koji bi trebao, koji je načelno spolno neutralan, koji dakle, ima svoju zakonsku osnovu postojanja, ali ako vidite da se on koristi kao sredstvo diskriminacije ranjivih skupina, tu se nešto mora mijenjati. Zbog zapošljavanja radnika putem agencija, sindikati su posebno zabrinuti, ali ne i ministar. U Hrvatskoj svega negdje 0,3% radnika radi preko agencija, dakle to je vrlo malo tržište. I, ali se može i naglo povećati ako pa, to postane pravilo. Može se naglo povećati, ali taj radnik je uvijek skuplji samom poslodavcu nego ovaj radnik koji radi kod njega. Mi ne znamo koliko ima agencijskih radnika danas u Hrvatskoj. Pod kojim uvjetima oni rade, kolika su njihova prosječna primanja, koliko se prosječno zadržavaju kod poslodavca kojim su ustupljeni, što nakon što im istekne ugovorni odnos sa tim poslodavcem, odnosno nakon što je istekne ugovor agencije s poslodavcem, koji su se ustupili, mi to ne znamo. Ali u izmjenama zakona o radu idemo s izmjenama uvjeta za rad agencija, odnosno olakšavamo im poslovanje. Oni rade za golu plaću, dakle ne smiju potpisivati kolektivne ugovore sa firmom korisnika u kojoj rade, znači da nemaju nikakva druga materijalna prava, što znači da su poslodavci oni u biti najjeftinija radna snaga, zbog čega će najčešće pribjegavati za zapošljavanje upravo takvih radnika i radnica, pa očekujemo da će imati poplavu dakle, agencijskog rada, što je vrlo loše jer zapravo simbolizira poplavu nesigurnosti, snižavanje cijene rada, ucjenjivosti, kratkotrajnih oblika rada i sl. Ono što je isto tako zabrinjavajuće, što će doprinijeti širenju pojavnosti agencijskog rada, je to da se dakle, zakonsko vrijeme ustupanja agencijskog radnika od strane agencije prema korisniku povećava sa dosadašnje jedne godine na 3 godine. Dakle, to će apsolutno dati poslodavcima otvorene ruke da zapošljavaju na duže vrijeme agencijske radnike jer im se oni bolje isplate jer su jeftiniji. Čini se da će ovi novi prijedlozi zakona o radu dodatno diskriminirati žene jer će upravo oni poslovi koji su tradicionalno ženski poslovi u našem društvu, ipak smo mi jedno tradicionalno patrijarhalno društvo, oni će, najveći dio tih poslova će se odvijati preko agencija. I takav oblik rada je zapravo za žene koje žele ostvariti majčinstvo, koje su znači, u fertilnoj dobi, još dodatno ostavlja prostora za diskriminaciju i za, naprosto za to da se poslodavac riješi takve radne snage na koje se ne može osloniti. Teško mi je reći koja je logika provođenja ovakvih promjena, dakle koja je logika fleksibiliziranja radnih odnosa do krajnje mjere na štetu radnika i radnica, koja je logika snižavanja cijene rada, koja je logika urušavanja temelja socijalne države. Kao jedinu logiku ja to vidim pogodovanje poslodavcima i kapitalu, gdje je bitna samo zarada i ušteda. Tu se osoba svodi samo na dimenziju rada i ja tu vidim potpunu dehumanizaciju.